Hvala. Dajem riječ Mladenu Rogini. Rasprava će biti objedinjena za oba prijedloga. Evo, moram i tu par stvari reći. Kolega Čuklij je dobro primijetio, znači isto tako vide ljudi kaj se dešava. I ukazao bi na problem koji brojke djelomično otkrivaju, a tiče se baš broja dobrovoljnih vatrogasaca. U izvješću stoji da je primjetan broj, u stvari pad broja članova za 5%, 1789 operativnih članova DVD-a i to stoji na papiru, ali u stvarnosti puno manje jer je veliki broj dobrovoljaca otišao u inozemstvo. Oni i dalje jesu operativni, ali ne možeš na njega računati da će se odazvati intervenciji. I drugi problem je ovi koji su tu ostali, ali se ne mogu odazivati na intervencije jer rade. Znači zamislite sad nekog dobrovoljnog vatrogasca koji je u Boksmarku, da li će ga poslodavac pustiti da izađe na intervenciju. To je razumljivo, poslodavci nemaju nikakvu naknadu, a općenito se i posluje s manjkom radnika. Tako da u praksi imamo situacije gdje se intervencije odrađuju s minimalnim brojem vatrogasaca i mora se iznaći neko rješenje kako to izbjeći u skoroj budućnosti. Ja kao predavač vršim i osposobljavanja dobrovoljnih vatrogasaca. Upravo je jedno u toku i friške vijesti. Imamo dvostruko, ako ne i trostruko manje novih članova u odnosu na protekle godine. I to su većinom mladi ljudi koji kad završe to osposobljavanje, oni su mi u razgovoru rekli da i onak planiraju čim se stvore neki uvjeti otići van Hrvatske. Dakle, je manje polaznika i od njih će stasati vrlo mali broj operativaca. Znači sve je to virtualno. Djelovanje potrebno je hitno, jer u suprotnom je ugrožena sigurnost građana. Susjedi Međimurci imaju profesionalnu postrojbu u Čakovcu, a kao suosnivači su i općine koje ju financiraju. Dakle, stvari su jasne. Kod nas vatrogasci iz javne vatrogasne Varaždin mogu, ali ni ne moraju izlaziti na intervencije van grada. Prema izvješću vidimo da se izlazi itekako, ali to bi onda trebalo i financijski adekvatno popratiti od strane županije. Župan opet nije ovdje. I to što brže s obzirom na ranije utvrđenu manjku operativnih dobrovoljaca i još razmisliti i o reorganizaciji vatrogastva županije. Pod točkom 7b, kad je objedinjena rasprava, bi se dotaknuo onoga što smo pričali prošle godine, a to je točka 1.1.3 ili odluka o zabrani spaljivanja biljnih i šumskih ostataka. Prošle godine smo donijeli zaključak da bi ona trebala biti ista za sve općine. No aktivnost se nije provela, a kao komentar su naveli da odluke donose jedinice lokalne samouprave. Ne vidim u čemu je tu problem, znači usaglasiti. Župan bi trebao sazvati gradonačelnike i načelnike kao što je pozvao na druženje predsjednike mjesnih odbora i vatrogasce. Znači na jednom takvom sastanku, druženju, da ih zamoli da svaki za svoju općinu donese odluku koja će biti onda unificirana. I to jasno će se znati gdje se negdje smije, gdje se ne smije spaljivati biljni taj otpad. To bi bila uloga župana, a ne da žica lovu za nogomet od tih načelnika i gradonačelnika. A konkretna izmjena ove odluke ne košta ništa, a mnogo znači. I još bi molio obrazloženje zašto se nije utvrdio popis tvrtki i mehanizacije koja bi eventualno bila potrebna u slučaju većih nepogoda. Vidimo da nam one stalno vise nad glavom. Ne samo požari, nego tu pretežno misle na poplave. Tu bi trebalo tražiti i uključivanje vojske, odnosno da vidimo kojom oni mehanizacijom raspolažu, pogotovo ako su nam već došli u grad. Za kvalitetno vođenje vatrogasnih intervencija
vrlo je značajno imati takav popis opreme koja se onda ustupa na korištenje kod nepogoda. Hvala lijepo. Hvala.